Što se tiče samih prijedloga, nismo ih direktno označali, možda ima i više kandidata, vidjet ćemo, jer mi moramo unutar samog kluba odraditi taj dio konsultacije, vidjeti šta se može najbolje odraditi. Zato što radimo i ostale stvari, pripremamo operativne programe i neke druge stvari koje su nam izuzetno bitne, da ih odradimo na terenu. Kao što znate, saborski zastupnici 12. izborne jedinice pokrivaju područje doslovce od Iloka do Istre do Dubrovnika, znači veliki dio. Ovaj tjedan kad je bilo zasjedanje, kad je bilo puno odluka, gledali smo što više odraditi upravo taj terenski dio. Naravno, iduća dva tjedna, koliko je meni poznato, vjerujem i vama, neće biti zasjedanje u Hrvatskom saboru, te će nam ostati dovoljno vremena da pripremimo i prijedloge što se tiče onog dijela što želimo sve da nam uđe u operativne programe, kako bismo mogli raditi konzultacije sa ministarstvima, sa Vladom Republike Hrvatske, ali isto tako što se tiče svojih matičnih tijela, ja isto imam svoj savjet saborskog zastupnika za češku i slovačku manjinu, da odradimo i sastanke, sjednice, konzultacije što se tiče svih ostalih mogućnosti, pozicija, šta, i što se tiče unutar Sabora i što se tiče u drugim tijelima. Ali to vam otežava činjenica da Domovinski pokret kaže da ne dolazi u obzir da Pupovac bude... Da. Je li to pritisak? Ne, mi to, ja osobno bar ne smatram to nikakvim pritiskom, s obzirom da je, kao što sam rekao, mislim vi ste tu isto već dugi niz godina, vidite kakva je stvar i kakva je praksa u parlamentarizmu ovdje u Hrvatskom saboru, uvijek je do sada, bez obzira da li je klub zastupnika bio unutar vladajućih ili djelomično unutar vladajućih ili u opoziciji, uvijek je klub zastupnika nacionalnih manjina bio taj koji daje taj prijedlog, mi kad se usuglasimo, mi ćemo taj prijedlog dati, vjerujem da će on dobiti potporu. Što se tiče nekih natpisa i stvari koje, što se tiče Domovinskog pokreta, mislim da su oni bili jasni što se tiče samog njihovih uvjeta vezano za Vladu Republike Hrvatske. Što se tiče parlamentarnog dijela, vjerujem da ćemo se tu voditi dobro praksom, pustimo da i oni ovoga vide neke stvari kako se odvijaju unutar Hrvatskog sabora i šta je dobra parlamentarna praksa, jer evo imali smo i priliku vidjeti da u proteklom tjednu kad se glasalo oko predsjednika Hrvatskog sabora, da je veliki dio zastupnika znači u Hrvatskom saboru, bez obzira na vladajuće opozicije, glasao i za Gordana Jandrokovića kao predsjednika Hrvatskog sabora i za potpredsjednike od strane vladajućih, ali ne znam, evo nisam uhvatio koliko ste tada pitali opoziciju, zašto se nisu usuglasili, da li je to radi pritiska između njih, da li je MOST radio pritisak ili neko drugi, znači i oni su, što se tiče prijedloga, jer to je bilo na dnevnom redu, samo dozvolite, znači, I to je bilo na dnevnom redu protekli tjedan, znači protekli tjedan se u Hrvatskom saboru glasalo o tome ko će biti potpredsjednici Hrvatskog sabora, opozicija nije usuglasila svoje prijedloge, pa smo imali isto situaciju da li radi čega, ko je možda radio pritisak ili nešto drugo. A to znači, da li se uvažuje želje HDZ-a po ovom pitanju, jer vidimo na tom većina. Želje HDZ-a? On je vaš senior partner. Ne, što se tiče senior partnera, i to uzimam u obzir sve stvari koje se tiču Hrvatske vlade, koje se tiču ministarstava, programa vlade i svega ostalo. Što se tiče parlamentarizma, ako je nešto u domeni parlamentarnog duha, parlamentarnog djelovanja u Republici Hrvatskoj, poput što je odabir predsjednika ovog odbora, odnosno predlagač predsjednika ovog odbora, je klub zastupnika nacionalnih manjina, mi ćemo donijeti svoj zaključak koji ćemo predložiti. I sad vidimo, imamo situaciju da neki članovi SDSS-a su dobili pozicije u odborima temeljem kvote oporbe, a sam gospodin Pupovac dobio nešto na temelju kvote. Ja bih vas zamolio da pogledate praksu koja je u Hrvatskom saboru, kao što smo imali 2015. godine recimo, to je dobra praksa koja je bila, znači možemo pričati da je taj odbor u kvoti ovih ili onih, ali bez obzira na kvote, taj odbor se, bilo je to možda malo kroz humor rečeno da je to nebinarni odbor, s obzirom da na neki način je izvan djelovanja ovog dijela matematičke raspodjele, nego je uvijek tu bilo da klub zastupnika nacionalnih manjina, bez obzira da li bili u vladajućima ili opoziciji, predlažu predsjednika tog odbora, pa vas molim, evo, dozvolite da... Za praksu, ali Domovinski pokret je tvrd u stavu da ne dolazi u obzir gospodin Pupovac. Ja sa vodstvom Domovinskog pokreta oko toga nisam pričao, vjerujem da ćemo možda sjesti pa ćemo razgovarati, bez obzira ko će biti kandidat za taj odbor. Ono što smo razgovarali sa gospodinom Peternelom je u smislu da je taj odbor nešto što njegovog predsjednika predlaže, znači, klub zastupnika nacionalnih manjina. Okay, i ja ću vjerati da će se to reći. Ako je problem u HDZ-u, DP-u, njihovim pritiscima, onda je problem unutar kluba nacionalnih manjina. Ne bih ja rekao da je to problem. Zabrali bi već predsjednika odbora do sada. Ne, nije to problem. Znači, da mi razgovaramo.
kao i svi ostali. Ali što mi imali druge obveze, do danas ste trebali izabrati osobu, niste i kažete da je bilo drugih obveza, pa svi drugi imaju svoje prijedloge. Kako to da se jeste li podijeljeni, jeste li oko Pupovca stav 4 za, 4 protiv? Nismo raspravljali o tom prijedlogu, tako da nemamo tu stava, imamo znači još uvijek vremena. Ne vidim razlog zašto bismo morali danas sve odbore donijeti. Koji je moj osobni izbor? Što se tiče predsjednika, dozvolite da to raspravimo. Pa valjda ne morate osobnom izboru raspravljati, valjda ga imate. Ne, što se tiče mog osobnog izbora, ja se moram konsultirati sa svojom bazom, znači sa svojim savjetom. Oko tog dijela možda ću biti ja, ko zna. Hvala vam lijepo, poštovanje.